Za film zadarskog snimatelja Vladimira Mikete nije trebalo namještati scenografiju. Gomila staklenog otpada desetljećima je bila dio krajolika kanjona rijeke Bijele. Sve dok ovi kadrovi nisu potaknuli promjenu. It's not too late. Nije prekasno. Naslov je to filma, ali i projekta koji je vodila Udruga za prirodu, okoliš, održivi razvoj i turizam Lončari. I to u suradnji s Eko udrugom Zrmanja i društvom istraživača mora 20.000 milja. Ciljeva je nekoliko: istražiti morske livade na području Karinskog i Novigradskog mora, počistiti stakleni otpad oko kanjona rijeke Bijele, te od njega napraviti umjetničku instalaciju. A prije svega okupiti zajednicu. Pa krenimo redom. Nakon prvih eko akcija u 2020. okupljanja lokalne zajednice nastavila su se i u 2022. godini. U akciji čišćenja podmorja Zrmanje i Novigradskog i Karinskog mora roniocima iz cijele Hrvatske priključili su se i mnogobrojni volonteri Crvenog križa. Primijetio sam da ljudi bacaju puno smeća u more i u okoliš. To nije dobro, tu žive mnoge životinje, to na kraju ne bude dobro ni za ljude. Moramo štititi okoliš. Ima nešto krupnog otpada kojeg nismo mogli izvaditi, jer su nam trebale druge sprave za vađenje tog krupnog otpada. Naprimjer, te velike gume i veliki komadi glomaznog ovog otpada ne možemo izroniti jer je preteško. Novigradsko i Karinsko more su jako specifični ekosustavi. Kao što vidite, oni su zatvoreniji tip mora. Imaju poveznicu s Velebitskim kanalom kroz Novsko ždrilo, a Karinsko more ima poveznicu s Novigradskim morem kroz Karinsko ždrilo. Ovdje je specifično to što se miješaju morska i riječna voda, tako da ovdje i salinitet varira od proljeća do ljeta. Recimo, imamo puno niže razine saliniteta nego u normalnom moru. Istraživači mora su pak započeli praćenje stanja morskih livada. Za početak radimo neko, ajmo reći, preliminarno istraživanje morskih cvjetnica u Karinskom moru, da vidimo koje vrste su zastupljenije i u kojim, da li nekim malim uvalama gdje imamo nekih mikrovrulja, da li tu ima više zostera, da li ima više cimodoce. Dvije vrste zapravo su vrlo slične, ali ova ima puno uže listove. I one su zapravo dvije najčešće vrste cvjetnica na područjima kao što je Karinsko more, Novigradsko more. Općenito vrste iz roda zostera rastu puno možda brže nego nekakve druge poznatije morske cvjetnice o kojima često pričamo. Najčešće se tu spominje vrsta Posidonija. Jedna od namjera voditelja projekta bila je i približavanje ovog kraja stanovnicima okolnih mjesta. Sve s ciljem rasprave o tome kako poboljšati život u zaleđu. Kad smo krenuli ka tom društvenom momentu je da zapravo mi ni nemamo adekvatan društveni sadržaj ili ga imamo u nekoj ograničenoj meri i zapravo i ja sam osjećao tu potrebu i tu potrebu sam razumeo iz upoznavanja drugih osoba. Tako je u listopadu 2022. održana radionica o društvenoj transformaciji koju je u Lončarima vodio talijanski dizajner Francesco Cavalli. Cavalli je zaslužan za osmišljavanje imena Nolo za kvart u Milanu u kojem su se rodile brojne inicijative za poboljšanje urbanog prostora. When people ask me if I founded Nolo, I usually reply no, I discovered Nolo because Nolo was existing, but nobody could talk about Nolo because there wasn't a name. Mi se veselimo malim stvarima, ne znam, otvori se novi dućan u Benkovcu, mi smo oduševljeni, idemo tamo, otvori se novi kafić, mi smo oduševljeni. Ne treba nam puno, treba nam jako malo, treba nam biti ljudi, trebaju nam ljudi. Trebaju nam ljudi na koje možemo računati, da ima zapravo, da čovjek doživi osjećaj da može nešto napraviti. Mislim da smo se svi ovdje okupili zato što imamo nešto za reći, zato što imamo neku svoju viziju, zato što se želimo naći na pola puta, zato što se želimo naći na istom putu. Kad sam ja doselila ovdje, a to je bilo davne 2001. godine, ja sam cijelu godinu plakala.
di sam došla i di sam dovela djecu. Jer nisam vidjela nikakvog izlaza, nikakve budućnosti za svoju djecu. Ne živim od penzije i od OPG-a, od sreće i od života, zadovoljstva. Priroda je zakon i zdravlja, ne treba bolnica duševna nikakva nego doći u prirodu. Naredni dan, radna akcija. Još jedno čišćenje u kojem je prikupljeno više od 500 kg stakla. A navečer vrijeme za kulturu. Kao i upoznavanje s predstavnicima lokalnih OPG-ova i umjetnicima. Vlasta Žanić, Marko Marković, Boris Burić, Kata Mijatović, Zoran Pavelić, Marko Ercegović i Andreja Taraš samo su neki od umjetnika čiji su radovi predstavljeni u Lončarima. Meni je jako drago da ovaj skriveni narod je sada ovdje i da smo mi dio njega na ovom prekrasnom mjestu. Mislim da je to privilegija za sve nas. Brojne aktivnosti održale su se i u 2023. godini. U jednoj od njih, prvomajskoj akciji, 80 volontera opet je čistilo kanjon Bijele. U suradnji s planinarima i penjačima postavljena su 3 penjačka smjera, te je obnovljen i označen 1 km staze koja vodi do rijeke. Tom je prilikom predstavljen i pobjednički rad međunarodnog natječaja o prihvaćanju neželjenog. Stanovnici Lončara tako su saznali tko će postati 11. mještanin njihova sela. Very exciting to be involved in that same philosophy. The challenge to use glass and represent it in a piece of art is very challenging concept. Dodd Howe-Seppel, američki umjetnik iz kalifornijske Santa Barbare. Njegov boravak u Lončarima popraćen je s nizom javnih događaja. Radionicom odvajanja stakla sa studentima Likovne akademije i volonterima, a potom i kolektivnim činom kreiranja umjetničkog dijela, javne instalacije u obliku kruga promjera 9 metara. The top of it is recycled glass, so we actually recycled the glass into a motif on the surface which represents rebirth and recycling. Arobos, the Greek symbol of rebirth. So that's recreated in the glass that we've collected from the site. My intention for the installation is for it to become a meeting place, a place for people to sit and relax. It's transforming a place that normally people passed over very quickly because it was not very pleasant, to now a place where you want to stop. And I call that type of an installation a destination installation. About 45 people showed up here to put this project together. So it was an enormous amount of teamwork and effort. We actually built the drywall in one day. It's incredible. Didn't think it was possible, but we were very motivated to do so. So that was one of the most impacting things, was to see the openness to change this place from what it was to what it is now. Jedinstven je to primjer umjetničke intervencije u javni prostor u čijem je procesu izrade sudjelovalo više stotina ljudi. Pri izradi se koristila stara, suhozidna tehnika gradnje. Originalni zapravo karakter suhozida, to je određeno krčenje zemljišta da bi se došlo do poljoprivrednog zemljišta. A mi sad ovdje krčimo deponij da bismo oslobodili krajolik od smeća i zapravo ga okupljamo na jednom mjestu, kao neku svojevrsnu gomilu, kao što se nekad radilo, da se kamenje koje je bilo razasuto u okolo skupljalo u gomile kako bi se što više prostora oko njega, ajmo reći, oslobodilo za slobodno korištenje i tako. Metamorfoza staklenog otpada u vidikovac, mjesto za okupljanje s umjetničkom intervencijom, koja pak ima i upotrebnu funkciju odmorišta u obliku klupe. Sve je to instalacija naziva See Glass Again. Dodd je uoči dolaska u Hrvatsku napravio i ekskluzivnu seriju umjetničkih dijela na temu hrvatske perunike. Dodd je bio savršena osoba za ovu našu situaciju. S druge strane, mi smo bili savršena situacija za Dodda. U Kaliforniji bi teško pronašao ovakvu neku situaciju, a mi smo dobili čovjeka sa više decenijskim iskustvom, odnosno angažmanom baš unutar ekologije.
Nakon predstavljanja instalacije u Lončarima je održano više događaja kojima se obilježio kraj projekta Morske livade. Niz je planiranih aktivnosti koje će se nastaviti u budućnosti na ovom mjestu, ali i problema u zajednici na koje će se nastojati ukazati. Ne znači da ćemo se baviti isključivo lokalnim problemima, zavisit će to i od ljudi i od prijedloga. Sam prostor ima niz tih ugroza od neadekvatno držanih životinja do prirode, deponija, ovakvih lokacija kao što smo mi čistili, postoje hiljade takvih lokacija u Županiji. Ne znači da ćemo mi uspeti riješiti sve te probleme. Mi možemo zagovarati dijalog o tim problemima. Pueblo Escondido literalno je skriveno selo ili skriveni narod. Naš Pueblo Escondido je napušten 1995. a danas je u kulturnoj ekspanziji. Zapravo svi ovi ljudi koji sudjeluju u aktivnostima su deo tog naroda. A istovremeno je za one koji nas ne razumiju je to špansko selo. Službeni dio projekta je gotov, no njegov završetak istovremeno je početak života na OPG-u Pueblo Escondido. Opasno je koliko je svetlo, moj sporo koliko jake gorem, kada struje ne